točke točkice. Promjene u tjelesnim hormonima često mogu izazivati prišliče. Kroz tineđerske sam se godine uspjela izvući samo spokojnom buboljicom, ali koža mi je odavno često posuta njima. Prištići ti se mogu pojaviti na licu, na prsima, na leđima, pa čak i na stražnici. Ne diraj ih. Diranjem ćeš samo pogoršati situaciju. Najbolje što možeš učiniti je brinuti se da se ne zamašćuju. Upotrebljavaj vrlo nježno sredstvo za čišćenje, ne sapun, s kojim ćeš skinuti masnoću, znoj i priljavštenost onečišćena do zraka. Preko noći na prištiće stavi malo glinene mase, maske za lice da ih isuši, a preko dana ih namaži mašću od hamomelisa, da također djeluje